sred ljeta smo, sedmi mjesec, duboko već. Na mladi se zabavljaju na plaži, imamo i techno party. Prošli put na Savi lovilo se jako lijepo, vidi ste kako klinac od 11 godina i moj prijatelj Ivan, čovjek koji je dva puta držao fider u ruci u životu, za 4 sata ribolova lovili su tako reći 20 kg riba. Danas ćemo opet pokušat. Evo, dobili smo hranu od prijatelja mog Petra, Novosela, Šaranaša. Ovo je hrana ostala od prošlog ribolova na sabljacima. Šaranski ribolov, ovo je hrana na bazi smrada nekakvog. Za šarane linjake i takvu vrstu ribe poprilično smrdi, mislim da se na bazi školjka, halibata, eto ima peleta, šećerca, znači nešto će zadržavati tu ribu na dnu, a naravno i crvi, u ovom slučaju samo pinki i nismo uopće našli crve u dućanu, nije ni bilo, ali poslužit će. Navodno se sprema nekakva kišica danas, pa eto, prije kiša da ulovimo koju ribu, a riba će demonstrirati moj lov, bro. Nakon 15 minuta bacili smo jedno 5-6 hranilica. Početno hranjenje uvijek mora biti malo intenzivnije kako bi riba legla. Mislim da nije nešto veliko, ali počelo je polako. Mislim da je štupser ili plotica, nije mrena. Lovro štap pa 45 stupnjeva, da i štap zamara. Imamo neku prastaru rolu, neku domer, 15 godina i 20 stara. Nije uopće vredna spomena, ali evo. I sa relativno jeftinim i smiješnim pribarom možete uspješno loviti ovom tehnikom. Nije potrebno imati neke spektakularno skupa, ovo je mislim, kako je lijepa, prava ljepotica. Ljepotica, ljepotica. Koliko vidimo, smrad djeluje. Ljepotica, ljepotica. Jedna ljepotica za početak. Odmah je puštamo da se ne muči. Ide. Malo je trkneš, malo je kvrcni. Pa je ovim ljetnim mjesecima strašno osjetljiva. Odmah je puštajte, nemojte mučiti u čuvarici. Zato nema kisika, velike su vrućine, kako se riba ne bi mučila. Odmah iz ovog zabaca, drugi zabac, odmah riba. Riba da se stvarno legle na hranilište, ali nije neka velika tajna. Ribu ćete uloviti ako ribe ima. Ako ribe nema u tom dijelu rijeke ili jezera, nećete ju uloviti. To je sva mudrost. Naravno, trebate se držati nekih pravila o kojima ćemo poslije, ali... Eto, još jedna lijepa. Mislim da je podus, štupser. Opa. Evo jedan sajski. Nije prevelik, ali baš lijep.
Lijepa, zdrava riba. Odmah ribu puštamo. Nema čuvarica ni mučenja. Ajde, ljepota. Ajde, slobodno si bježi. Auf Wiedersehen. Do klipa, naravno. Ček, mislim. Ti dobro si gledaj. Vodostaj je prestao padati i riba se pojavila opet nakon male duže pauze. Još jedna lijepa plotica, baš su lijepi borci. Lijepa plotica. Ovo je prava. Mogu biti. Baš lijepa plotica, savska prava. Zdrava, prekrasna, pravi borac. Aj, sine, stavi ovu. Drži tako. Malo ćemo joj dati prostora. Se malo nadiše.